Mnogi od nas često prolaze takozvanu mentalnu rutu rješavanja problema, odnosno individualni način učenja ili mentalni set. To je strategija koju uobičajeno koristimo za rješavanje nekog problema. Obično jest učinkovita. Naprimjer, polaganje ispita na fakultetu. Znate da nekoliko profesora sastavlja ispitna pitanja iz prezentacija, te se usmjeravate na taj izvor informacija, a ne toliko na udžbenik. Međutim, koristeći tu strategiju, ne uspijevate na trećem kolegiju na kojem se pitanja temelje isključivo na tekstovima iz udžbenika. Evo, pokušajte sada riješiti jedan zadatak koji se također odnosi na ovo pitanje mentalnog seta. Uzmite prazan papir i precrtajte točke na isti način kako su one prikazane na ekranu. Vaš je zadatak da bez podizanja olovke s papira povežete svih 9 točaka sa 4 ravne linije. Evo kako taj zadatak možete riješiti.